Evo, vatrogas da ne bude prašudenja. Tako? Da. Stradalne sudbe koje je zadesila i selo Plavno. Tokom posljednjeg rata ovdje u selu Plavno unukova imena na 29. godišnjicu stradanja pročitat će sveštenici Srpske pravoslavne crkve, Eparhije Dalmatinske, koji će se paraskati na svjećenja na sudbe. Sada uvijek i u vjekove vjekova. Vojna, Luke, Petra, Joke, Milke, Laze, Laze, Save, Jove, Jovana, Marije, Milice, miluj, Gospodi Bog. Da Gospod Bog nastani duše njihove. Sveta Bogorodice, za vrijeme života moga ne ostavi mene, čelovječeskom u prestatestvu u nebo vjerim ja. To je Hriste duši rad tvoji. Bogom celom vjekom nevozmožno vidjeti, na njega žene smijući ni angelski zvirati. Hvala Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vjekove vjekova, amin. Uvijeki u vjekove vjekova, amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoje i na zemlji kao na nebu. Hljeb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Gospodi, usupšim rabom Tvojim ovdje pomenutim, isto otvorim vječnuju pamjot. Počinjen je stravični zločin rad šestero vremešnih mjesto na... strašnog zločina koji je počinjen ovdje u zaselku Grubori gdje se danas nalazimo. 25. augusta ovdje u selu Plavno, zaselku Grubori, 20 dana nakon vojno-policijske akcije Oluja, mučki je ubijeno 6 civila srpske nacionalnosti koji su hrvatsku vojsku odlučili sačekati u svojim domovima, gdje su i pronađena njihova beživotna tijela. Sve
Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sada i u vijek i u vijekove vijekova. Jedina čista ja i neporočna ja djevo. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se, usliši, pomiluj.